Fanove realitija Elita 7 šokirala je vest da su Maja i Stanislav pre samo nekoliko dana završili svoju ljubavnu romansu, dok razlog njihovog raskida i dalje intrigira javnost s obzirom na to da ni Maja ni Stanislav ne iznose u medije zbog čega je pukla tikva. Mnogi su posumnjali u to da će se Maja brže bolje vratiti na svoju najveću ljubav Filipa Cara za kog je doskoro isticala da ga voli. Maja je sinoć gostovala u emisiji Narod pita gdje je naglasila da se osjeća mnogo bolje nakon raskida sa Stanislavom i da je na tu vezu definitivno stavljena tačka. A Stanislav je sada odlučio da pokaže koliko uživa posle odnosa sa Majom. Naime, podelio je fotografiju sa bratom i poželeo mu srećan rođendan. Srećan rođendan, brate, napisao je Stanislav Krofak putem svog Instagrama. Podsjetimo gledateljka koja se nedavno uključila u program je otkrila da se Maja u Zagrebu našla sa svojom podrškom i tom prilikom otkrila da se Stanislav dopisuje sa drugim devojkama. U pomenutoj emisiji Maja nije želela previše da govori o datoj temi, te su svi posumnjali da joj je modrice na neo Stanislav. A informacije koje su procurile na društvenim mrežama šalju neku sasvom drugu sliku i navode da je Maja tukla te devojke i čak da je intervenisala i policija.